Požar koji je nedavno zahvatio dio zgrade u kojoj su godinama smještene i prostorije radiotelevizije Unsko-sanskog kantona samo je pokazatelj višedecenijske nebrige naših osnivača, ne samo o prostorijama u kojima borave, već i o uposlenicima koji su i u najtežim trenucima svojim zalaganjem omogućili funkcionisanje najprofesionalnijeg kantonalnog medija kod nas. I danas, kada smo pripremali ovaj prilog, ali i ostale emisije koje redovno emitujemo, došlo je do novog kvara. Govorimo o objektu koji je praktično star, evo sada već nekakvih 30 godina, sigurno možda i nešto više, s obzirom da je gradnja, koliko se ja sjećam, počela jako davno, pa i u to vrijeme bilo problema kako je uopće napraviti, jer je bio zaista veliki kompleks. I faktički, pred sam završetak, dolazi do onih ratnih šteta, dolazi do razaranja istog tog objekta koji praktično nije ni završen. Kulturni centar vlasnik je ove zgrade u kojoj je smještena kantonalna RTV, a osim sporadičnih, onih najnužnijih građevinskih zahvata, nikada nije došlo do njene kompletne obnove. To je godinama dovelo do toga da uslijed prokišnjavanja zidovi, a i struja, odnosno strujne sklopke, stradavaju. Tako je nedavno došlo do požara, a zbog nepostojanja izlaza za evakuaciju, svaka pa i manja havarija može završiti kobno po zaposlenike. Inače, zgrada nikada nije imala tehnički prijem, jer kako je naš sagovornik i naglasio, nikada nije ni dovršena. Rješenje našeg problema počelo se nazirati, pa je u nacrt budžeta kantona, koji je prije nove godine poslan u skupštinsku proceduru, bila predviđena suma koja bi bila inicijalna kapisla u smjeru osiguranja, uslova, rada i boravka. Kao naš osnivač, da li i na koji način imate namjeru pomoći nam u rješavanju ovog problema? Prije svega želim da kažem da sam prije nekoliko mjeseci boravio u vašoj zgradi u toj radnoj posti i tad sam jasno i kazao, znači, da ono stanje u kojem se zgrada nalazi, posebno u stanju u kojem se nalazi elektroinstalacije, da može dovesti, znači, do požara, do paljevine, do određenih šteta, a ponajviše po sigurnost, znači, samih uposlenih. I to se ispostavilo tako. Sve što smo predvidjeli u nacrtu uz neke sitne korekcije, znači, ide i u prijedlogu budžeta za 2020. godinu. I ranije, po ovom problemu, pokrenuta je inicijativa i u skupštinskim klupama da se ovoj kući dodijele sredstva koja bi nam koliko toliko olakšala rad. U nacrtu budžeta za 2020. godinu mi smo predvidjeli dodatnih 300.000 konvertibilnih maraka odnosu na prethodno sredstva koja su grantom dodjeljivana vama za rad, tako da su ta inicijalna sredstva trebala poslužiti vama upravo u ovu svrhu, dakle da možete biti likvidni, da možete pokrenuti proceduru realizacije nabavke prostora za potrebe radiotelevizije Unsko-sanskog kantona. Međutim, kako nacrt nije razmatran u kantonalnoj skupštini, tako su ga iz vlade povukli iz procedure. Ipak, kako nam je potvrđeno i u novi nacrt, pa i u prijedlog budžeta za ovu godinu, planirana su sredstva za infrastrukturno rješavanje zgrade RTV USK. Međutim, kao i ostali građani i kantonalne institucije i zaposlenici ove medijske kuće, ovisit će o političkoj volji 30 ruku u skupštini Unsko-sanskog kantona. To je kod nas uvijek najkompleksnije pitanje. Rješavanje problema smještaja i rada radiotelevizije Unsko-sanskog kantona naravno da ima podršku. Naravno da taj iznos od 300.000 nije nemogući iznos, nije problem za ovaj kanton. Međutim, to nije priča o konkretno o cijelom budžetu. Budžet je nešto drugo, to je 200 miliona konvertibilnih maraka. On mora sadržavati to rješenje, ali i ostalih dosta drugih rješenja koje danas muče ovaj kanton. Ja sam svjesna da je veoma teško donesti političke odluke iz razloga što ljudi nisu savršeni, pa tako ne mogu ni predvidjeti da li će neka njihova odluka donijeti određene posljedice ili pozitivne rezultate. Međutim, smatram da su nas građani birali da budemo hrabri i odlučni u svemu što radimo i smatram da oni poslanici koji se još uvijek ne mogu odlučiti o svom stavu, zapravo na taj način odvažu usvajanju budžeta i možda je to trenutno glavni razlog zašto se budžet ne nalazi na dnevnom redu Skupštine Unsko-sanskog kantona. Ali Begović dodaje da će dati svoju političku podršku budžetu u kojoj će biti uključena i sredstva za obnovu infrastrukture naše kuće. Iako, generalno, ta podrška postoji od strane opozicije u našem kantonu, problem je davanje saglasnosti na najbitniji financijski dokument kantona, jer to je igra politički suprotstavljenih strana.
uz uvažavanje svih problema koje ima zgrada kantonalne televizije, moramo biti svjesni da niz drugih ustanova ima slične probleme poput visokoškolskih, pa i srednjoškolskih i osnovnih obrazovnih ustanova određenih zavoda kojima dolazi u pitanje nivo realizacije njihovih nadležnosti zbog neispunjavanja uvjeta kad su u pitanju prostorije. Što nas vraća na početak ove priče i situacije kada je ponovo zgrada u kojoj smo više od 20 godina postanari ostala bez struje, pa je emitovanje programa danas bilo onemogućeno, kao i realizacija naših priloga i emisija. Treba podsjetiti i na činjenicu da se naš program, kojeg većinom stvaramo u ovoj zgradi, emituje 16 sati dnevno, dakle duplo više nego što ostale institucije rade. Da li mediji koji se bavi isključivo kantonalnim temama i građanima ovog dijela BiH treba svesti na političko pitanje? Ma dajte, molim, kod nas će još malo ova trava postati političko pitanje. Kako može biti političko pitanje objekt u kojem 60-70 zaposleni, a pogotovo vidim mlađi ljudi, radi u neuvjetima, ja tako rekla, bez struje kvalitetne, bez grijanja i tako dalje. Kako to sad odjedno može biti političko pitanje? S obzirom da se televizijska tehnika svakodnevno modernizira, svaki takav zahvat traži značajna ulaganja koja se mogu postići samo kreditiranjem uz uslov da nekretnina u kojoj radimo bude u našem vlasništvu. Prije nekoliko godina dodijeljena nam je zgrada, ali u Ministarstvu obrazovanja, čiji su predstavnici u vrijeme nedavnog požara se stavili na raspolaganje našoj kući, ipak su stava da je potrebno drugačije djelovanje. Što se tiče zgrade koja je dodijeljena, kroz niz razgovora koje smo mi obavljali i sa djelatnicima televizije smo uočili da ona vjerovatno neće biti dostatna što se tiče samog prostora, pa evo mi razmišljamo da vidimo neku drugu zgradu, tako da jednostavno kad budu sredstva operativna, kad su u svoj budžet, onda možemo razgovarati u tom dijelu da nađemo adekvatnu zgradu koja će odgovarati televizije što se tiče i kapaciteta i naravno gdje će moći prostorom odgovarati svim radnicima. Godinama naša medijska kuća radi isključivo u interesu građana Unsko-sanskog kantona, čiji smo u stvari i servis. Postojimo kako bismo uputili na anomalije u društvu, što je i naša obaveza, ali od naših osnivača, koji su također odgovorni građanima, među kojima su i novinari, ljudi koji obavljaju zadatke u različitim službama našeg preduzeća, montažeri, realizatori. Svi oni koji čine kolektiv radiotelevizije Unsko-sanskog kantona su građani, ali i uposlenici koji imaju pravo na neometan i siguran rad. Vi, kao i sve ostale institucije, bez toga da sami uzmete stvar u svoje ruke, nećete nikada uspjeti riješiti to na drugi način. Bez konfrontacije nema niti realizacije. Očito je u ovom našem društvu jedino konfrontacija, odnosno glasno, jasno ukazati na problem, jedini početak ili jedini način kako se problem može riješiti. Ukazujemo svima da mjesto na kojem je požar buknuo se nalazi u uskom hodniku. S jedne strane je izlaz iz zgrade, a s druge kantonalni radio. Da je kojim slučajem vatra zahvatila dijelove scena naših emisija, taj put bi bio presječen, pa bi uposlenici radija ostali zarobljeni u prostoru iz kojeg požarnog izlaza nema. Da li bismo tada razgovarali o mogućim rješenjima? Ili bi se rješenja nametnula sama od sebe, ali sa ljudskim žrtvama?